Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. Nakon 9 godina članstva Hrvatske, Hrvatska na putu u eurozonu, Schengen i OECD. Kakve su ocjene, procjene i komentari? Što znači kandidatski status Ukrajine i Moldavije za zemlje Hrvatskog istočnog susjedstva, za zemlje Zapadnog Balkana? I kako Europski parlament u odboru za proračun namjerava pomoći izbjeglicama i prognanicima iz Ukrajine? Pitanja su na koja ćemo pokušati tražiti odgovore. Vaši i moji gosti danas su u otvorenom studiju Europskog parlamenta u Briselu su Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu i član odbora za proračun u Europskom parlamentu. Tihomir Vinković, briselski dopisnik Hrvatske radiotelevizije i Peter Žerjavić, također briselski dopisnik slovenskog dela, slovenskog tjednika, odnosno dnevnika Delo. Dobrodošli. Ja sam Alen Legović i krenimo odmah, gospodine Ressler. Već sam u najavi rekao kako ste i član odbora za proračun, gdje ste danas kolegicama i kolegama zastupnicima glasali o vrlo važnoj temi, o financiranju prihvaćanja ukrajinskih izbjeglica i prognanika. Možete li ukratko izvijestiti o čemu se konkretno radi i koju pomoć ukrajinski prognanici, a i druge strane zemlje koje su prihvatile izbjeglice iz Ukrajine mogu računati, pa tako i Hrvatska? Na koju pomoć? Radi se o konkretizaciji našeg jasnog civilizacijskog ljudskog opredjeljenja od samog početka brutalne ruske agresije na Ukrajinu. U ovom konkretnom slučaju od dodatnih 400 milijuna eura kroz kojih će se pomoći i na logistički način izbrinjavanja, ali i sva druga pomoć za ukrajinske izbjeglice koje su morali potražiti sigurno utočište na teritoriju Europske unije. Nekoliko milijuna, prvenstveno ukrajinskih žena i djece, trenutno se nalazi ovdje. Jasno je da im pružamo podršku. Ovo je jedan dio ukupnog paketa o kojem se također još raspravlja. Rekao sam na samome početku ruske agresije da će ovo biti jedan civilizacijski test za cijelu Europu, test i našeg jedinstva, ali isto tako test naše spremnosti da možemo u jednoj potpuno novoj epohi, u povijesnoj prekretnici za cijelu Europu, pokazati da smo jedinstveni, da djelujemo zajedno, da možemo sve one razlike koje postoje i razlike u perspektivi ostaviti sa strane, ali isto tako da se možemo snaći u novim okolnostima i da možemo pružiti snažnu, čvrstu podršku i na simboličan način, ali i na ovaj konkretan način kroz pomoć ukrajinskim izbjeglicama, kroz organiziranje zdravstvene zaštite, kroz logističke centre u neposrednoj blizini granice, ali isto tako i ne manje važno, znamo i to iz našeg iskustva 90-ih, kroz vojnu direktnu pomoć. Hvala, gospodine Ressler. Pitanje je našim gostima, kolegama, novinarima. Kako se percipira i prati tema prihvaćanja i zbrinjavanja izbjeglica u Hrvatskoj i Sloveniji? Tihomire. Prije svega, u Hrvatskoj mi nemamo nekakav problem s tim. Čak nećemo imati ni problem s brojem, ali kulturološki ne možemo imati problem iz jednostavnog razloga što stoljećima već ljudi iz Ukrajine, nazivali se oni Ruteni, Rusini ili Ukrajinci, žive u Hrvatskoj. Ja sam imao sreću odrasti uz nekoliko obitelji. Tek stjecanjem Hrvatske u stvari samostalnosti oni su počeli iskazivati svoj identitet i tu je bilo najbitnije učenje jezika kod njih. Tako da sada možemo, a već od samog početka, koliko god, ako se može riječ zadovoljstvo upotrijebiti ovdje, da Hrvatska ima zadovoljstvo što mladi ljudi ukrajinskog ili rusinskog podrijetla znaju taj jezik. Pokojni profesor Paščenko je zaista radio i s njima, ali oni su jezik svojih pradjedova dovoljno učili da mogu sada pomoći svim mojim ljudima koji su morali sklonište naći, oni nisu pobjegli, oni su morali sklonište naći pred ruskom opasnošću, pred genocidom koji Putin provodi. Djeca će se prije svega snaći, a što se tiče odraslih, najbitnija je stvar da im se omogući da počnu raditi. Jer samo sjediti kao izbjeglice, bilo gdje i u najboljem smještaju, jednostavno izgubit će doticaj sa realnim životom i tu bi trebala administracija, ne samo Hrvatska, nego siguran sam i u cijeloj Europskoj uniji brže djelovati. Hvala, Tihomir Vinković. Pretpostavljam da je u Sloveniji slična situacija. Apsolutno. U Sloveniji situacija slična. Od samog početka rata, 24. veljače, kad su počeli dolaziti izbjeglice, primljene su veoma pozitivno. Kao cijelo društvo, cijela politika ih je prihvatila pozitivno. Ne radi se za sada o velikom broju ljudi. Mislim da u Sloveniji ima oko 4000 izbjeglica iz
iz Ukrajine. Međutim, pojavljuju se neki ne financijski, nego više administrativni, birokratski problemi oko stečanja tog takozvanog statusa privremene zaštite koji omogućava onda i prihode od države i participaciju na tržištu rada. Ne? Mislim da su te stvari najbitnije, pogotovo za integraciju i na samom tržištu rada u Sloveniji postoje potrebe za ljudima i u tom smislu bi trebali ubrzati pogotovo te administrativno-birokratske postupke da se ljudi što brže integriraju u svim elementima društva. Hvala, Petar Žerević. Idemo sad iz Ukrajine u Hrvatsku. Gospodine Ressler, evo bliži se 9. obljetnica hrvatskog članstva u Europskoj uniji i sve smo bliže ispunjavanju i još jednog strateškog cilja vlade premijera Plenkovića, članstvo u eurozoni. Kakva su vaša razmišljanja o hrvatskom članstvu i kako ocjenjujete učinak Hrvatske kao najmlađe članice u krugu europske obitelji? Pa za početak mislim da je nemoguće govoriti o tome bez nekakvog konteksta, a kontekst je taj da smo se prije 30-ak godina još uvijek slično kao sada Ukrajine, ukrajinski narod borili za svoju slobodu, borili za opstojnost sa nekakvom dalekom nadom da ćemo nekada postati i dio zajedničke europske obitelji. Tako da moj je dojam da smo se 2013. vratili tamo gdje povijesno, kulturno stoljećima pripadamo, tamo gdje je Hrvatsko i mjesto. I da sada polako, ali sigurno, počinjemo i koristimo sve one prednosti našega članstva u Europskoj uniji. Vidljivo je da je u 9 godina napravljeno puno što se tiče i korištenja europskih fondova, što se tiče jedne svijesti da moramo angažiranije, asertivnije se boriti za svoje interese, ali i sudjelovati u stvaranju zajedničkih europskih politika i tu su veliki napreci uočljivi. Ono u čemu mi se čini da još trebamo ustrajati je upravo to, povezivati se, djelovati zajednički pa i ovdje unutar Europskog parlamenta. Glavni, ključni cilj i nas ovdje je pokušati ostvariti što bolji životni standard za hrvatske građane, što bolji, što ravnopravniji položaj Hrvatske unutar Europske zajednice obitelji. I mislim da smo tu na dobrom putu. Jasno je da su i članstvo u Schengenu i članstvo u eurozoni važni strateški ciljevi ove godine, baš negdje oko 9. godine članstva u Europskoj uniji. Otvorit ćemo i Pelješki most koji će stvarno ostati trajno upisan kao jedan veliki simbol prve financijske omotnice koju smo koristili iz europskih fondova, ali kao simbol svega onoga što se napravilo kada prođete malo po Hrvatskoj u gotovo svakome gradu, veliki europski infrastrukturni projekti koje ne bismo mogli financirati bez toga. Međutim, još važnije mi se čini da u ovakvoj trenutnoj situaciji kada smo svjesni u potpunosti svi zajedno tektonskih promjena, dubine, intenziteta u području gospodarstva, u području društva, klime, demografije. To su sve oni izazovi kojim stvarno niti najveće države članice ne mogu samostalno savladati i jasno je da nam je drago da smo tu zajedno, da želimo dati svoj doprinos, ali isto tako da želimo iskoristiti sve one mogućnosti koje nam europsko članstvo nudi za dobrobit hrvatskih građana. Hvala, gospodine Ressler. Gospodine Vinković, pratili ste Hrvatsku na samim početcima kao glasnogovornik prvog hrvatskog predsjednika i danas pratite hrvatski napredak kao briselski dopisnik Hrvatske radiotelevizije. Koliki je zapravo skok i napredak napravila Hrvatska i ostvarila ga od 90. do danas kao neovisna država, odnosno kao članica Unije od 2013. do danas 2022. Prvi predsjednik Hrvatske, dr. Franjo Tuđman, jedna od prvih stvari koju je rekao, iznoseći u stvari program demokratizacije Hrvatske iz tadašnje komunističke Jugoslavije, bio je samostalna Hrvatska u zajedničkoj obitelji evropskih naroda. I to je ono što je sada ostvareno. Što se tiče onoga što se događalo prvih 10 godina, prvo Hrvatska je bila izložena agresiji jedne slične vojske, jedne slične doktrine, jedne slične ideologije kao što se to sada događa Ukrajini, dakle ono što Rusija sada nastoji napraviti Ukrajini, to je Srbija nastojala napraviti Hrvatskoj. Okupacija je trajala jako dugo i tu je Hrvatska izgubila jako puno toga na europskom putu
i zbog velikog nerazumijevanja koje se pokazivalo prema nama, ali trebamo se podsjetiti da smo mi ipak, ako gledamo ove države koje su sada članice Europske unije, a iz takozvane nove Europe, da smo mi 2000. Bili na trećem mjestu po razvijenosti, a sada ipak smo na devetom mjestu. Dakle, što prije, što brže iskoristiti ono što Europa nudi i dati Europi ono što mi možemo ponuditi, a to je, koliko god te riječi zvučale ružno, meritokracija. Dakle, moramo se obrazovati, moramo obrazovati naše ljude bez obzira na dobu u kojoj su sada, govorilo se to o mladima, govorilo se to o onima srednjih dobi, moramo što prije obrazovati i iskoristiti sve što nam zajednička Europa nudi i dati sve ono što mi možemo toj zajedničkoj Europi dati. Zanimljiva razmišljanja. Gospodine Žerjavić, Slovenija je dvostruko duže članica Europske unije od Hrvatske. 1. svibnja slavila je 18 godina članstva. Kakva je percepcija Hrvatske u Sloveniji danas i kako Slovenija promatra hrvatske napore za ulaskom u eurozonu, ali i u Schengen? Pa mislim da se puno toga sa tih 9 godina promijenilo. Slovenija naravno percipira Hrvatsku kao jednu u toj velikoj obitelji europskih naroda. Mislim da su tu dve zemlje koje su tradicionalne i sada veoma čvrsto povezovane na svim razinama, politički, ekonomski i naravno na razini običnih ljudi. Što se tiče eurozone, naravno za Sloveniju, ja sam pisao i o tome, to je za sve Slovence veoma bitno, jer svaki drugi Slovenac poživljava, recimo, godišnji odmor u Hrvatskoj. Svaki, u konkretnim prilikama, on ima poteškoće kad mora mijenjati eure u kune. Tu su provizije. I u tom baš banalnom smislu je velik pomak. Ali s druge razine i na razini cijelog gospodarstva, naravno, Hrvatska je, kao i Slovenija, mala je otvorena ekonomija. I to će biti veoma pozitivan učinak i na Sloveniju i na Hrvatskoj, otvara nove prilike. Ista je priča o Schengenu. Mislim da uz Slovenija, Hrvatska, kao što smo rekli, duboko povezani već desetljećima, stoljećima, i za taj nekav pojas uz granicu, naravno, suradnja će naravno ojačati, bit će nove prilike za ljude na obje strane granice. Što se ovdje pojavljuje problem je naravno da Hrvatska nije još u Schengenu i da neke države članice, mislimo najviše u tom smislu Francusku, nisu baš otvorene općenito da se Schengen širi dok se ne reformira. Sad su se dogodili neki pomaci i očekujemo i možemo vidjeti da bi već iduće godine ili recimo 2024. mogla Hrvatska ući u Schengen. Hvala gospodine Žerjavić. Gospodine Ressler, u razgovorima sa vašim kolegama u Europskom parlamentu, kako među europskim pučinima, tako i u razgovoru sa zastupnicima iz drugih zemalja i drugih političkih grupacija, kakav ugled uživa Hrvatska danas u vremenima krize, neizvjesnosti i nesigurnosti? Mislim da oko toga nema nikakve dileme, da je percepcija poprilično pozitivna. Možda čak kada pogledamo i povijesno, Hrvatska danas uživa ne samo možda najveći međunarodni ugled, nego isto tako i koristi taj međunarodni imidž, najbolje možda je pozicionirana u pogledu europskih politika, u pogledu međunarodnih politika, sa jednim dubljim razumijevanjem koje se proteže duboko i u našim institucijama, sve dubljim o tome kako funkcioniraju europske institucije, kako se ovdje bori za naše interese, ali naravno da jedna opća percepcija o državi, opća percepcija o vladi koja je izabrana na jednoj proeuropskoj, jasnoj proeuropskoj platformi utječe pozitivno i da olakšava svakako i naš posao ovdje u Europskom parlamentu i zahvaljujući svemu onome što je bilo ranije, ali to je samo jedan dodatan poticaj da shvatimo ozbiljno svoju odgovornost, da shvatimo ozbiljno svoju dužnost, da se u apsolutno svim europskim pozornicama, bojištima nastavimo boriti za ono što nam je bitno, u ovom konkretnom slučaju za ulazak i u Schengen i u eurozonu, ali i za cijeli niz drugih pitanja koje mogu izgledati manje bitna, koja nekada i jesu tehnična, ali koja u konačnici imaju itekako utjecaj na to kako se radi, kako se posluje, kako se živi u Hrvatskoj. Hvala gospodine Ressler. Gospodine Vinković, i vama slično pitanje. U razgovoru s europskim kolegama, novinarima, što prevladava u komunikaciji? Što vaše kolege najviše zanima kada vas pitaju u Hrvatsku? Koje teme dominiraju?
koliko će Modrić još dugo igrati nogomet. To je jedna od glavnih tema koja se čuje. Naime, hrvatski sportaši napravili su jako veliku stvar za Hrvatsku od samog početka, čak i kad nismo bili priznati. Ako se samo sjetite one situacije kad su Dražen Petrović i Stojko Vranković daleko u Njujorku, kad su mogli izgubiti čak i posao zato što su bili NBA košarkaši, prosvjedovali da se Hrvatska prizna. Zamislite sada ovu situaciju, sad ne prosvjedujemo da se Hrvatska prizna ili za nešto drugo, nego slavimo uspjehe hrvatskih sportaša. I to je jedna od dobrih stvari koju treba iskoristiti, ali to nije cilj. Cilj je bolji život građana, cilj je bolji, veći prosperitet, a kada govorimo o boljem životu, kažu da nije u novcima sve, ali je. Potrebne su daleko veće plaće, ali to se moramo sami izboriti. I to se vidi i kod drugih zemalja. Kada razgovarate s njima, svi govore o tome kako su plaće male, ali koliko se toga ide, na koji način se ide od toga da standard bude bolji, to je jedna od stvari u kojoj mi u Hrvatskoj moramo napraviti. Može li nam u tome pomoći Europska unija? Da, naravno, ali moramo mi Europskoj uniji pomoći da nam pomogne. To je jedan reverzibilni proces. Hvala gospodine Vinković i vama, gospodine Žerević. Što zapravo vi očekujete od nove slovenske vlade? Da li očekujete možda promjene u slovensko-hrvatskim odnosima u pogledu europskih pitanja ili su slovensko-hrvatski odnosi manje podložni rezultatima parlamentarnih izbora? Pa da, gledajte, čini mi se Slovenija imala sad vladu desne sredine, premijera Janša, koja je nekako vodila za slovenske prilike, za slovensko društvo nekakvu neprirodnu politiku, nekako se okrenula previše prema Mađarskoj, prema takozvanoj višegradskoj grupi, što onda na izborima nije bilo potvrđeno i nagrađeno, tako da Slovenija sad opet dobila lijevo-liberalnu vladu koja je nekako tradicionalnija u Sloveniji. I međutim, to znači posljedično da se Slovenija opet više okreće prema, recimo, prema zapadu, prema Beneluksu i tamo vidi svoj ideal nekakvog liberalnog društva. Ne, što se tiče same Hrvatske, ja mislim tu je svaka vlada i nova vlada bit će veoma pragmatična. I mislim da novi premijer Golob, on je, ima iskustvo, iskustvo sa nekog drugog područja i on će voditi sigurno pragmatičnu politiku. Naravno, kad dođe do pitanja arbitraže granica, on line to take će biti, odluka je bila i to je sad granica. Međutim, to neće dobivati nekakve emocionalne ili, recimo, tome visoko napetostne političke dimenzije. Tako da, da, mogu se s jedne točke slažiti da u 2022. godine, ne, nakon svega što smo doživjeli u slovensko-hrvatskim odnosima posljednjih desetljeća, sad nastupa nekakva faza većeg pragmatizma koji će na kraju, ja biti, mislim, u interesu svih građana na obje strane Kupe i ostalih rijeka koje nas dijele ili će nas skoro i bolje povezati. Dobro, o slovensko-hrvatskim odnosima ćemo sigurno razgovarati u nekim drugim emisijama i sa slovenskim i sa hrvatskim zastupnicima. Gospodine Ressler, ovu emisiju snimamo neposredno pred održavanje mini plenarne sjednice Europskog parlamenta i prije sastanka Europskog vijeća, gdje se očekuje dodjela kandidatskog statusa Ukrajini i Moldaviji. Pod pretpostavkom da će ove dvije zemlje dobiti kandidatski status, a puno toga govori tome u prilog, što bi ta činjenica značila za zemlje hrvatskog istočnog susjedstva, za zemlje Zapadnog Balkana i to kako za one zemlje koje imaju kandidatski status i pregovaraju o članstvu, Crna Gora i Srbija, zatim zemlje koje imaju kandidatski status, ali još nisu započele s pregovorima o članstvu, dakle Albanija i Sjeverna Makedonija, i zemlje koje još nemaju kandidatski status, već perspektivu članstva, Bosna i Hercegovina i Kosovo. Jedna od ključnih poruka u svim našim debatama ovdje u Europskom parlamentu, pa i prije ruske agresije na Ukrajinu, bila je da se proširenje treba shvatiti na jedan više strateški način, pogotovo za jugoistok Europe, i da ova regija u neposrednom susjedstvu Hrvatske jednostavno ima, ne samo za Hrvatsku, Sloveniju i neke druge susjedne države, nego za cijelu Europsku uniju, strateški značaj u gospodarskom smislu, u jednom društvenom, političkom smislu, geopolitičkom smislu i sigurnosnom smislu. To je nešto što je posebno dobilo na važnosti, na vidljivosti, na očitosti, po meni, nakon 24. veljače, ali očekujem da nastavimo sa našim argumentima, očekujem da
jednostavno pokušamo svim našim kolegama objasniti ono što mi se čini stvarno poprilično samorazumljivo, a to je da je vrijeme za jedno geostrateško buđenje, za jedno promatranje proširenja u manje tehničkom, u manje administrativnom, birokratiziranom smislu, bez obzira što je jasno da moraju postojati jasni pravni kriteriji, ali prije svega ne možemo biti naivni, ne možemo ostati na nekakvim prethodnim postavkama i očekivati da u prazan prostor neće ulaziti drugi globalni akteri kao što i ulaze, kao što je to vidljivo u cijelom našem okruženju. Podržavamo apsolutno davanje kandidacijskog statusa za Ukrajinu. Znamo iz našeg iskustva 90-ih koliko je uz svu tu konkretnu pomoć važna i ta jedna poruka ohrabrenja, simbolička poruka da je Ukrajini mjesto u Europi i da Ukrajina može i da će u jednom trenutku i postati država članica Europske unije, bez obzira što svi znamo da se to neće dogoditi preko noći. Ali isto tako vjerujemo da bi bila strateška, povijesna nepravda i pogreška kada ne bismo učinili isto i za jugoistok Europe. Prije svega za Bosnu i Hercegovinu, koja treba dobiti kandidacijski status. Nažalost, ne toliko zbog toga što se događa u Bosni i Hercegovini, ne toliko na konto nekakvih sjajnih europskih rezultata, nego upravo zbog jedne svijesti o tome da je potrebna još uža suradnja, da je potrebna još jedna bliža pomoć i zbog toga što je to u interesu Bosne i Hercegovine, jer je to u interesu Hrvatske, ali isto tako jer je to u interesu cijele Europske unije. Hvala gospodine Ressler. Slično pitanje i vama, kolega Vinković. Što status kandidata Ukrajine i Moldavije znači konkretno i za Bosnu i Hercegovinu, ali i za ostale zemlje u hrvatskom istočnom okruženju? Kada pogledate, možemo sad već reći oduševljenje u Ukrajini, s druge strane i u Moldavi, u svezi toga da je Europska komisija predložila da dobiju kandidacijski status, u Bosni i Hercegovini to izostaje. To je žalosna činjenica. Nitko, praktički oni su bili nedavno ovdje, čelnici njihovih parlamentarnih stranaka i nismo vidjeli uopće da razgovaraju o europskoj perspektivi, nego vode nekakve svoje svađe. Ako pogledamo 25 godina unatrag, Bosnu i Hercegovinu, umjesto one države koja je trebala biti, kada smo sklapali Daytonski sporazum, pretvorila se u međunarodni protektorat. Kada je neka osoba sa strane imala takve ovlasti da može smjenjivati, postavljati, formirati vlade, odlučivati o izborima, odlučivati o tome tko uopće može sudjelovati na izborima, to je najveća greška koja se dogodila i u američkoj administraciji, ali i u administraciji Europske unije, što je dopustila da se to dogodi. I u ovom trenutku Bosne i Hercegovine pred jednim zidom. Kaže se da moraju ove godine imati izbore po sadašnjem izbornom zakonu, a priznaju da je izborni zakon neustavan. Ta država može dobiti status kandidata. Ja bih želio da dobije status kandidata. Želio bih na kraju krajeva da što prije uđe u Europsku uniju. Jer je to veliki interes Hrvatske, ne samo zbog Hrvata koji žive tamo, ne zbog ogromne granice koju imamo, ali i za ostale države. Kad pogledate samo Sjevernu Makedoniju koja je ispunila sve pa i promijenila ime, a kada je dobila status kandidata, kada im je obećano da će početi pregovore. Dakle, Europska unija mora napraviti nešto. Kao što sam govorio i za Hrvatsku, to je reverzibilan proces. Mi imamo zadaću nešto ispuniti, ali kada mi to ispunimo, očekujemo da i vi to ispunite. U Bosni i Hercegovini oni moraju svoju prvu zadaću napraviti. To uopće nije teško ako pogledate samo onih 14 zahtjeva i to je nešto što će koristiti svima. Bez obzira hoće li dobiti ili neće dobiti status kandidata, ali koristit će svima definitivno. Sudstvo, suzbijanje korupcije i na kraju krajeva Bosna i Hercegovina po strukturi stanovništva pripada Europskoj uniji, ali pogledajte koliko ljudi iz Bosne i Hercegovine na ovaj ili onaj način radi u Europskoj uniji. Nije to samo u susjednim zemljama, pogledajte od Švedske pa sve južnije dolje. Hvala Tihomire. Kolega Žerjević, i vama pitanje, što za Sloveniju zapravo znači Ukrajina kao zemlja kandidatkinja i hoće li to utjecati na slovensku politiku proširenja Europske unije? Da, mislim, Slovenija svakako kao i u prošlosti podržava proširenje. Bila je, mislim, čak vlada Janeza Janše među prvima koja je zajedno sa Poljskom i podržavala punopravno članstvo kao cilj za Ukrajinu. To je bilo prije nekoliko mjeseci, mislim, čak prije nego što je rat počeo. Što se sad vidi je da je taj obećanje zapravo da ima Ukrajina i Moldavija i Gruzija europsku
perspektivu, da je to unijelo neku novu dinamiku u cijelu politiku proširenja. Vidimo, otvara sad se pitanje Bosne i Hercegovine, na koji način da bi država trebala dobiti kandidatski status. Ja mislim da je to vrlo dobro i da bi svi akteri u regiji, pogotovo Srbija i Hrvatska, koja ima specifičan odnos, moraju raditi što konstruktivnije i pokušavati uticati na to da se tamo dogode barem najmanje reforme, minimalne reforme koje bi na kraju omogućile da Bosna i Hercegovina postane zemlja kandidat i da što brže, nakon još nekih reformi, recimo oko na području pravosuđa, konflikta interesa ili ne znam, javnih nabavki, da počine što brže moguće pregovore i na taj način će se i država na dugi rok ili srednji rok lakše stabilizirati. Naravno, puno toga može se reći oko Sjeverne Makedonije, Albanije, Bugarska blokada, što je jedna katastrofa, ali nadamo se da će na kraju prevladati razum i da će se to otvoriti nove mogućnosti za cijelu regiju kroz to. Hvala. Jedno kratko pitanje s molbom za kratak odgovor. Proširenje Europske unije ili reforma Europske unije, što je potrebno učiniti prije? Gospodin Resler. Mislim da je to lažna dilema. Trebamo nastaviti sa promjenama, biti svjesni svega što se događa, shvatiti prije svega da je završilo doba u kojem se europski mir i neke druge stvari moglo uzimati zdravo za gotovo. Ušli smo u vrijeme sistemske globalnog sukoba, krize, u kojem će biti potrebno da budemo ozbiljni, da budemo odgovorni i po pogledu daljnje unutarnje integracije, ali isto tako u pogledu proširenja i u pogledu privlačenja i približavanja onih država koje nisu imale tu sreću, ali koje nisu imali takve reforme i objektivno nisu dovele svoje pravne društvene sustave na onu razinu koju je to učinila Hrvatska kroz dugotrajan, zahtjevan proces pregovora kojeg se svi sjećamo, ali danas i sa onima koji su izvan tog kruga od 27 moramo zajedno raditi, moramo ih približiti sa jednim ciljem da što prije svega tu mislim na jugoistok Europe, imamo novo proširenje, imamo nove države članice Europske unije. Hvala. Ukratko, reforma ili proširenje ili jedno i drugo? Sve se može u isto vrijeme obaviti. Malo bi trebalo više poniznosti sa strane Europske unije, malo manje dociranja, malo više pomoći. I ono što sam rekao na početku, meritokracija. Dakle, da se ne okrećemo Amerikancima koji trebaju iz ovih i onih skupina ljude stavljati, nego sposobni ljudi trebaju to voditi i sve će ići puno brže i puno kvalitetnije. Da, ja bih isto rekao, to su dva stupa koja su paralelna i ne može jedno bez drugog. Europska unija mora se sama po sebi reformirati, vidimo pravo veta je postalo destruktivno po mnogim pitanjima, to svakako treba, barem na nekim područjima koja su još s time vezana, kako se kaže, oduzeti. I ja mislim da ta dva paralelna procesa mogu na kraju voditi do toga da se i Unija proširi i da to proširenje ne završi kao nekakvo negativno iskustvo, nego kao pozitivan pomak u povijesti Europske unije. Hvala. I za sam kraj, gospodine Resler, koju poruku možemo očekivati od Europskog parlamenta, ali i od vas, hrvatskih zastupnika, u pogledu Ukrajine i pružanja daljnje pomoći toj zemlji, ali i pružanje zemljama jugoistočne Europe na putu u punopravno članstvo? Rekao sam već na početku da smo se, i mislim da je to dobro, i kao država, kao Hrvatska, ali kao cijela Europska unija jasno odredili. Oko toga ne smije biti nikakvih dilema, ne smije biti nekakvog otužnog kalkuliranja kakvog, nažalost, vidimo od nekih država u našoj regiji. Moramo se jednostavno okupiti, boriti zajedno, staviti po strani neke razlike koje postoje. Imamo odgovornost, prije svega mi kao hrvatski zastupnici, dati sve od sebe za Hrvatsku u svim političkim arenama. Moramo nasuprot nekakvim floskulama o neuspjehu hrvatskog projekta ili o tome da se za Hrvatsku nije vrijedilo boriti, se usprotiviti sa jednom vjerom, sa jednim optimizmom u Hrvatsku, u to da možemo nastaviti sa dobrim pozitivnim promjenama. Ali za razliku od možda nekih također na našoj političkoj sceni, mislim da moramo imati vjere u Europu. Većinu
izazova s kojima se danas uočavamo, spomenuli smo neke od njih, ne možemo riješiti kao jedna država, relativno mala država članica, nego smo upućeni jedni na druge. Globalni izazovi su jednostavno takvi po svojoj prirodi i zbog toga moramo još uže surađivati sa jednom dubokom odgovornošću da se nalazimo stvarno u prijelomnim povijesnim trenucima i da je to potrebno za Hrvatska i za europske građane. Dakle, s vjerom u Hrvatsku i optimizmom u Europi ili obrnuto optimizmom u Hrvatskoj i vjerom u Europi, stigli smo do kraja. Zahvaljujem svima, čuli smo vrlo zanimljiva promišljanja, komentare, podatke i na taj način iz prve ruke i srca Europe ponudili neka viđenja na današnje aktualnosti zbivanja u lijepoj našoj Europi kojoj prijete različite opasnosti. Današnji gosti emisije Srca Europe bili su Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu i član odbora za proračun. Zatim Tihomir Vinković, briselski dopisnik Hrvatske radiotelevizije i Peter Žerjavić, briselski dopisnik slovenskog dnevnika Delo. Svima puno uspjeha u radu u parlamentu i u izvještavanju iz Srca Europe. Bilo je to sve za danas iz Europskog parlamenta u Briselu. Hvala na pozornosti, ja sam Alen Legović, želim vam sve dobro. Pratite nas i na kanalu YouTube, vidimo se i čujemo uskoro iz Srca Europe. Evo ga, zahvaljujem. Hvala puno.